Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas spremam prave domaće lazanje u kojima ćete sigurno uživati. U ovom receptu pokazat ću vam kako i sami možete umjesiti fino tijesto s kojim će vaše lazanje dobiti neodoljivi domaći štih. Zajedno s ukusnim bolognjezi bešamel umacima, napravljeno u kućnoj radinosti i s puno ljubavi, ovo jelo oduševit će vaše najmilije. U ovom video receptu možete naći sve što je potrebno za izradu vrhunskih domaćih lazanja. Za tijesto trebamo glatko brašno, jaja, hladnu vodu, maslinovo ulje i sol. Tijesto ću zamjesiti ručno. Na podlogu stavljam brašno. U njemu ću napraviti rupu. Tako. Zatim ću prvo u posudu razbiti jaja. Jaja ću razmutiti u kajganu. Tako. Sad ćemo ta jaja izliti u rupu. Sve ćemo posoliti. I lagano ćemo početi mjesiti tijesto sa viljuškom. Vilicom lagano uzimajte brašno sa rubova i umjesite ga u smjesu. Možete vidjeti kako naša smjesa postaje sve gušća. U tijesto ću dodati 3 žlice hladne vode i 2 žlice maslinovog ulja. Ako niste ljubitelj maslinovog ulja, možete upotrijebiti bilo koje drugo ulje. Još ću malo miješati vilicom i paziti da mi tekućina ne pobjegne. Dalje ću nastaviti miješati ručno. Umjesite fino tijesto, a gotovo je onda kad se prestane lijepiti za prste. Tijesto je gotovo. Evo ga. Prebacit ću ga u posudu. Tijesto ću prekriti sa folijom. Foliju stavite, a nakon toga pritisnite da nema zraka. Evo ga. Tijesto ostavljamo na hladnome minimalno pola sata. Za bolognjez trebamo maslinovo ulje, luk i češnjak, mljeveno juneće meso, paradajz sos, sol, papar, origano, ruzmarin i bosiljak. Narezat ću češnjak. Ne mora biti narezan na jako male komadiće. Prebacit ću ga u posudu. A sad ću narezati luk. Prebacujem luk. Dodajem maslinovo ulje i uključujem štednjak. Luk i češnjak vinstat ću 10-ak minuta i onda u njega dodati meso. Luk je omekšao i sad ću unutra staviti meso. Promiješat ću i malo posoliti. Povremeno promiješajte kako bi se meso dobro izdinstalo. Popaprit ćemo meso. Promiješati i unutra ubaciti paradajz sos. Sve ćemo opet dobro promiješati. Dodat ćemo unutra začine, origano, ruzmarin i bosiljak. Opet sve izmiješati i ostaviti na srednje jakoj vatri minimalno 20 minuta. Dok se smjesa krčka, pripremit ćemo bešamel. Za bešamel trebamo maslinovo ulje, brašno, mlijeko, sol
i peršin. U posudu na štednjaku ulit ćemo maslinovo ulje. Ja koristim maslinovo ulje jer će dati jedan fini šmek našim lazanjama. Oni koji nisu ljubitelji maslinovog ulja mogu koristiti bilo koje drugo ulje. Uključit ću da se zagrije. Ulje se zagrijalo i unutra stavljam brašno. Promiješat ću. U ovu zapršku dodajem mlijeko. Lagano. Miješam i puštam da smjesa zakipi. Bešamel je zakuhao. Posolit ću ga. Ubacit ću u njega peršin. I dobro promiješati. Smanjit ću na laganu vatru i pustiti da kuha 10 minuta. Nemojte ga ispuštati iz vida. Prošlo je 20 minuta, isključujem bolonjez i stavljam ga na stranu da se hladi. Isto ću napraviti i sa bešamelom. Podlogu ću pobrašniti i na nju istresti tijesto. Tijesto ćemo zarolati da dobije pravilan oblik. Gledajte da bude jednake debljine. Tako. I nožem ću ga odrezati na 3 dijela. Izmjerit ćemo posudu u kojoj ćemo peći lazanje, da znamo na koliku ćemo veličinu razvaljati tijesto. Ova moja je 32 x 22 cm. Uzmite tijesto, razvaljajte ga u svim smjerovima. Evo ovako. Sipat ću malo maslinovog ulja na dno posude i razmazati sa četkicom. Tako. Prebacit ću prvo tijesto, posudu i rukama malo utisnuti da dođe do rubova. Ovako. Ako želite imati pravilne rubove, odrežite višak tijesta. Na tijesto ćemo prvo staviti sloj bešamela. Što deblji sloj bešamela stavite, tijesto će biti ukusnije. Sada ću staviti bolonjez. Vrijeme je za drugi sloj tijesta. Na isti način razvaljat ću i novi sloj tijesta. Pažljivo ćemo ga prebaciti u posudu. Tako. Tijesto ćemo malo prilagoditi posudi. Stavljamo novi sloj bešamela. Nakon bešamela ponovno stavljamo bolonjez. Ovo je zadnji sloj bolonjeza. Ako vam ostane viška, možete ga zamrznuti i u neke dane kad nemate puno vremena spremiti sa tjesteninom. Dobro ga poravnajte. I sad je vrijeme za zadnji sloj tijesta. Lijepo ga posložite. Preko zadnjeg tijesta stavite bogati sloj bešamela. Dobro sve razmažite po vrhu kako bi potpuno prekrili tijesto. Naše lazanje spremne su za pečenje. Lazanje se peku u zagrijanoj rermi na 225 stupnjeva 40 minuta. Pečnica je odzvonila. Izvadit ću lazanje.
Baš lijepo izgledaju, sad ću ih narezati i poslužiti. Oko ovih lazanja bilo je dosta posla, ali mislim da je vrijedilo. Domaće tijesto ipak je daleko bolje od bilo kojeg kupovnog. Ovo je ispalo baš fino. Ako ste ljubitelji lazanja, svakako morate probati ovaj recept. Slojevi bolonjeza i bešamela savršeno se nadopunjuju i svaki zalogaj je pravo uživanje. No domaće tijesto je ono što ove lazanje razlikuje od ostalih i budite sigurni da će vaši ukućani i gosti znati cijeniti uloženi trud. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ako ovaj recept gledate u YouTube aplikaciji na mobilnom uređaju, možete se besplatno pretplatiti klikom na tipku subscribe ispod videa. Ovaj i ostale naše recepte pogledajte na web stranici receptura.com. Bye!